Dobar dan želim svima. Slijedi video u kojem ću objasniti kako možete prilagoditi glasnoću MIDI fajlova i postaviti ih na približno istu razinu. U song playeru Genosa pustit ću tri pjesme koje imaju drugačiji mix, pa poslušajte razliku i usput pratite prikaz audio snimača. Vidjeli ste da je druga pjesma preglasna, a treća je opet pretiha. Za one koji koriste MIDI fajlove, ovo stvarno može stvarati problem na nastupu jer razliku u jačini moraju kontrolirati klizačem za volumen. To izgleda nekako ovako. Ovaj problem se može riješiti obrađivanjem svake pjesme pojedinačno u klavijaturi, ali to zahtjeva dosta vremena i truda. Pokazat ću vam kako to isto možete odraditi brže i efikasnije na računalu uz pomoć PSRUTI programa. Postupak je vrlo jednostavan i pratite me što radim. I ovaj dio je potpuno logičan. Određujem u kojem ću postotku promijeniti vrijednosti volumena za svaki kanal. Ova pjesma je preglasna i odabrati ću vrijednost 60%. Kao što vidite, svi su se volumeni s maksimalne vrijednosti smanjili na 76. Za kraj je potrebno potvrditi promjene i pohraniti MIDI fajl s novim vrijednostima. Isti postupak napravit ću i za tišu pjesmu, ali kod nje ću povećati vrijednosti. Odabirem nešto malo iznad 100%. I da čujemo kako to sada zvuči. Možda je zadnja pjesma sada malo je preglasna, ali radi se o nijansama. Mora se priznati da je ova metoda mnogo brža nego da ručno obrađujemo pjesme u klavijaturi. Neki proizvođači MIDI fajlova imaju lošu praksu i postavljaju volumen svih kanala na maksimalnu vrijednost. Recimo, songovi koji se nalaze u ovoj mapi imaju upravo takvu karakteristiku. Za ove MIDI fajlove skupna obrada, takozvana batch metoda, ovaj će problem riješiti u trenu. Ali prije nego što krenem dalje, uzimam kratki odmor. Ako vam se sviđa video, slobodno kliknite like,
Pretplatite se na kanal i ako stisnete zvonce dobit ćete obavijesti o mojim aktivnostima. Dakle, treba nam program MixMaster. Link za njegovu instalaciju i podešavanje imate u opisu videa. Preko ikone Multiproces otvaram novi prozor i u njega dodajem sve MIDI datoteke iz mape. Dvoklikom ću otvoriti neke od njih i kao što vidite, volumeni kanala se nalaze na maksimalnoj vrijednosti. Datoteke koje obrađujem dobit će sufiks bal, a ovdje određujem mapu u kojoj će se spremiti. Ono što nama treba je samo vrijednost skal volumen i nju ću za sve kanale postaviti na 60%. Dovoljno je kliknuti na start i u trenu se kreiraju MIDI datoteke s novim vrijednostima. I ovo bi bilo sve. Mislim da će se mnogim kolegama svidjeti ovaj video. Posebno pozdravljam Andreasa koji me pitao kako riješiti ovaj problem i tako me motivirao da se pozabavim ovom temom. Slobodno i vi pišite, komentirajte i pitajte ako vam nešto nije jasno. Hvala vam na gledanju i do idućeg susreta želim svima zdravlja, sreće i ljubavi. Pozdrav od Kaspera.